Dobar dan, dragi gledatelji. Kao što znate, svaka država na svijetu ima svoj glavni grad. Svaki glavni grad ima svoj glavni trg, a svaki glavni trg ima spomenik nekom velikanu, je li tako? Recimo, u Milanu je to Vittorio Emanuele II. U Ankari je to Kemal Ataturk. U Bogoti, Simon Bolivar. A zamisli ko je u Karakasu? Exactly what I thought. Exactly. This guy Simon Bolivar. This guy. A ko je to kod nas? Kod nas je hrvatski ban Josip Jelačić. Bravo. Give me five. Ta-dan! Tko je taj čovjek koji je u Hrvatskoj opjevan kao heroj, u Mađarskoj zapamćen kao zločinac? Koji je službeno priznat kao vojskovođa, a neslužbeno kao pjesnik? Navodni ljubimac žena i vojničkih krugova, prema jednim izvorima bio je srdačan i simpatičan, prema drugima mentalno nestabilan. Ban je 80-ta godina bio in, pa 40-ta godina out, pa zadnjih 20 godina opet in. Da li se Ban konačno skrasio na glavnom zagrebačkom trgu ili samo mjena vječna jest? Odgovore na ta pitanja pokušat će nam dati stručnjaci, amateri, zaljubljenici, ljubitelji, mrzitelji, Hrvati, Mađari, Austrijanci, Srbi, jednom riječju, Habsburška monarhija. Now! To je neki konjanik koji nosi sablju, znači nekakva ličnost koja je opasna. He has Excalibur. That's Excalibur. He drew it from the stone. Basically, King Arthur died in England, and he left the sword in Croatia. And it's a sacred sword, very, very old, very magic sword. He was the only guy who could pull it out, and he pulled it out after King Arthur. And that's why General Custard is famous. Ovo je luđi od mene. On je bio glavni komandant ovaj hrvatske vojske, tako nešto, ovoga grada, koji je spasio nešto tako. Nije ostalo u sjećanju. Mislim da svi znamo premalo, osim što pjevamo Ustani bane. A sad, i to je bilo zabranjeno, pa se zato i pjevalo. Bilo je jako popularno. Pa uvijest je, kako kažu, ono, majka. Ponavljanje, jel? Kako već govore. Ban Jelačić rođen je 16. listopada 1801. godine u Petrovaradinu. Jelačićev otac, Franjo, baron Jelačić, bio je podmaršal u austrijskoj vojsci. Jelačićeva majka bila je barunica Ana Port, rođena Portner. Ona je također podrijetlom bila iz jedne istaknute vojne obitelji, odnosno časničke obitelji, tako da je zapravo to generacijama, zapravo po tradiciji Jelačićeva obitelj je zapravo i po majčinoj i po očevoj strani su bili vojni časnici u Vojnoj krajini, odnosno u Habsburškoj vojsci. U doba rođenja malog Josipa, Petrovaradin je bio dio Habsburške monarhije, gdje je njegov otac bio zapovjednik divizije. Evo, u ovoj kući podno Petrovaradinske tvrđave u Novom Sadu rođen je, kako ovdje na ploči gore piše, slavni hrvatski ban grof Josip Jelačić. Ta kuća evo postaje sjedištem zapovjednika Petrovaradinske tvrđave, kako je i Jelačićev otac postavljen ovdje za zapovjednika nakon brojnih uspješnih borbi, trijumfa nad Napoleonom. Ovdje je poslan i tu je do 1804. godine bio sa obitelji. Tako da je Josip Jelačić ovdje
da kažemo prve tri godine svoga života. Znači prve tri godine, prve korake vjerojatno ovdje, na ovom pločniku, ovdje, neravnom. Je, je. Krštenje u crkvi Svetoga Jurija koja se nalazi ovdje. Ovo, vrlo daleko. Vrlo daleko. To je mogao ti sam na krštenje. Sam na krštenje. Kad je istog dana je kršten. Istog dana. Istoga dana je bio običaj, nije se čekalo kao danas prvi rođendan, kako je bar kod nas običaj. Ovo je haustor u kojem je živio Josip Jelačić. Ovdje sada žive ljudi. Evo ima par kastića. Dobar dan. Evo ima nekoga poštovanje. Ja sam Robert. Drago mi, ja sam Dragana. Dragana? Jeste. Dragana Jelačić. Ne, Dragana Đurić. Dragana Đurić Jelačić. Da, recimo. Dakle, ova cijela kuća je bila od Jelačićevi. Jeste, cijela. Mislim, velika kuća mi se čini. Ovo. Koliko je to velika? Dajte mi malo pište. Evo, naš poslovni prostor je 260 kvadrata, pa računajte, znači, tri puta toliko, možda i malo jače. Sa tavanom još jače. Da li se zna gdje je možda sobica od Jelačića? Gdje je on točno rođen? Baš, da, je rođen tu ili je rođen tu? To bi i mi voleli da znamo, i mi i stanari, naravno. Tvrde dosta njih da je gore u tom stanu iznad naše, tu gdje je ova terasa. Sad, da li je stvarno tu, ne znam. Josip Jelačić, tako je bio mali, imao je nadimak Pepi, to je od njemačkog, od italijanskog Giuseppe, to se koristi u njemačkom govornom području, pogotovo u Austriji, budući da je Austrija vladala dijelom Italije, to je valjda bilo ovako pomodno. Znači, Jelačića i Josipa su zvali Pepi? Da, to je bio mali, kasnije vjerojatno ne. Ustani Pepi, Hrvatska te zove. Ustani Pepi, Jelačiću. A kako izgledalo djetinjstvo i obrazovanje malog Pepija? Odgovor smo potražili u Hrvatskom školskom muzeju. Na Bana Jelačića je vjerojatno dosta utjecala njegova majka. Kažu da je bila naobražena žena, dobro čudna, plemenita srca. I navodno je te osobine i od nje naslijedio, kao i pjesnički duh. A s druge strane od oca opet odvažnost, promišljenost i prisebnost duha, što mu je kasnije dobro došlo u njegovom zvanju. Budući da je Jelačić imao stariju sestru, koja je bila godinu dana starija, imao je dva mlađa brata. Jedan je bio mlađi 4 godine, a jedan 6. Oni su se zajedno igrali, pretpostavljam, nekakve tipične igrice koje su igrala djeca, možda i danas, ne znam, ratova ili slično. Ali, navodno je, Banovi biografi kažu da je njegova prva igračka bila mač. Temelji su udareni već u djetinjstvu. Tako je, već u djetinjstvu. Čitao sam Bana iz prapovijesnog vremena. To su lopovi kako su željeli ukrast banku i onda je došao Ban Jelačić i njegov prijatelj kako bi ih zaustavio. Ban Jelačić češlja svoga konja. Nacrtala sam tlakava uha iz fore. Ban je njegovo ime. Djetinjstvo Bana Josipa Jelačića obilježilo se zapravo na kraju dva, mogli bismo reći, traumatična događaja. Jedan je prerana smrt oca, kada je svega imao nepunih 9 godina. Jelačićev otac krivo je optužen da je u jednoj bici prije vremena povukao postrojbe i time skrivio poraz. Zbog toga je prisilno umirovljen. Iako je uspio dokazati da nije kriv za poraz Habsburške vojske, ta ljaga je nekako ostala na njegovu imenu i on, iako je bio rehabilitiran na kraju, je vrlo brzo umro nakon toga. To spominjem zbog toga što je Josip Jelačić bio nekako fatalistički vezan uz lik svojega oca. I on je na neki način smatrao da će se ta tragična sudbina njegova oca ponoviti na njegovu vlastitu životu, što se uistinu i desilo, ostvarilo na neki način, i to iza 1848. godine. Drugi šokantni događaj u Jelačićevom djetinjstvu je rano razdvajanje od obitelji, jer kako je to bio običaj u to vrijeme, Josip već s 8 godina odlazi u Beč na školovanje, tamo provodi punih 10 godina. Ispada da je više godina proveo u Beču nego sa svojom obitelji. Evo ovdje u Beću, u ulici znakovitog imena Favoritenstrasse, nalazi se Jelačićeva školica od milja zvana Terezijana. To je ova ogromna, kao što vidite, zgradurina iz doba Austro-Ugarske. Mene je malo šokiralo koliko je velika. Nabrojao sam s lijeva na desno
55 prozora u 4 etaže, dakle puta 4 preko 200 prozora, stvarno veliki kompleks i tu je naš Ban Jelačić došao sa samo 8 godina. Bio je mići, a mora ući u ovu ogromnu zgradurinu i mislim da mu nije bilo lako. Ja se ne bih mogla odvojiti od svoje obitelji sa 7 godina. Ne bih mogao biti tamo sam bez roditelja zato što mi oni daju hranu i kupuju mi hranu. Ne, ja ne mogu. Ne mogu bez mame i tate. Inače, tamo ne bi dobio hrane. A ja bez pola sata bez hrane ja umrem. To je moja situacija. Terezijanska akademija bila je tada zapravo najelitnija škola za plemiće u Habsburškoj monarhiji. Oni su tamo učili zapravo razne strane jezike, španjolski, njemački, francuski. Učili su ples, vještinu ponašanja u društvu, različite diplomatske vještine, viteške igre. Drugi zadatak Terezijanuma je bio ideološke prirode. On je od pitomaca podanika carskih koji su dolazili s različitih strana monarhije trebao napraviti prije svega ljude koji su odani caru. I mislim da ga je taj moment odredio za čitav njegov život. Jelačić hat zwar im Interesse und im Auftrag als Feldherr des Kaisers gegen die ungarischen Revolutionäre gekämpft, aber er hatte immer die Gesamtmonarchie im Blickfeld. Das hat er hier sicher gelernt. Jelačić je završio Terezijanum s 18 godina kao vrstan strateg, mačevalac, strijelac, jahač, govoreći 6 jezika i moglo se pretpostaviti da mu slijedi sjajna karijera. S 18 godina i poručničkim činom mladi Josip započinje vojnu službu u Galiciji između zapadne Ukrajine i istočne Poljske, gdje mu zapovjeda barun Vinko Knežević, inače ujak njegove majke Ane. Taj njegov boravak u Galiciji prekinula je iznenadna bolest 1822. godine, koja je bila toliko ozbiljna da se on morao vratiti kući na obiteljsko imanje u Kurilovac, gdje je proveo punih 3 godine. Evo nas u Kurilovcu kod Velike Gorice u ulici Bana Josipa Jelačića. Ovo i za mene je, vjerovali ne, ostaci njegove kurije. Dakle, ovdje je Ban Jelačić par godina bolovao i tugovao. Danas to nije niti Disneyland na temu Ban Jelačić, niti OPG Jelačić, nego samo ledina i bukvalno kamen na kamenu. Šta ti je povijest, a? I Hrvatska. Suseda, kaj je to? To je ploča koja je bila na... Na kuriji? Na kuriji. A gdje je kurija? Pa kurija se bila sama srušila jer je bila zanemarena, niko nije htio održavati. I kaj je ostala je samo ploča? Pa ploča se srušila skupno s kurijom. Jel ste vi to sačuvali? Taj dio je sačuvan. Znači ovo su zadnji ostaci Jelačićeve kurije. Kaj bi nam vi mogli reći, vi ste tu prvi susjed bili od Josipa Bana Jelačića. Možda ne vi osobno, vi ste neke mlađi koju godinicu, ali vaš pradjeda vjerojatno ili pra. Znači, kakvi su tu tračevi? Kakav je bil susjed Ban Jelačić? Ban Jelačić je navodno bil kao dijete boležljiv, a pošto je tu bilo kurija, tu je bilo veliki park zasađen, tu je bilo drveće po veliko, lipa, murva ili dut i tako. Sused, jel mogu neke reći? Možete. Pa vi malo ličite na Bana Jelačića. Ma nemojte, zato kaj sam čela. Da, i brkiće imate sve. Jel to zato kaj živite tu blizu kurije? Ne. Neušteter, koji je kao njegov neslužbeni biograf, kaže da je Jelačić dugo bolovao od bolesti grla. A kakva je to točno bolest bila, to je zapravo teško ustanoviti, ali navodno da je Jelačiću zapravo prijetilo da ostane bez glasa. Kako je mogao 2 godine ležati u Kurilovcu? Pa to je doba, dakle, kada medicina je bila posve nešto drugo nego što je ona danas. Ono što je u biti najznačajnije od svega i što je jedna opće poznata činjenica, da je to doba prije antibiotika. I bilo kakve, dakle, sitne zaraze, jedna upala grla je doista mogla čovjeka koštati glave.
Liječenja su bila dugotrajna, ona su se svodila na nekakve dijetetske mjere, na odlazak u toplice, na mirovanje, na udisanje svježeg zraka. Blažena dakle, ta vremena, da dobim 2 godine godišnjeg za grlobolju i da odem u toplice na svježi zrak. Stvarno je moguće da je Ban Jelačić zbog problema s grlom bio par godina u Kurilovcu? Pa, apsolutno. Tokom bolesti, a zbog pogrešnog liječenja živom, navodno je Jelačiću otpala i kosa. Ipak, ovaj period Pepijevog života ima i ljepšu stranu. Vrijeme je kratio tako što je pisao pjesme. Kosa plava ko da je od zlata, a mekana kao svile nit. Moraju se vijat oko vrata. Takva mora moja djeva bit. On je pisao na njemačkom jeziku i te svoje pjesme objavio u jednoj zbirci 1825. koja se zove Časak prisjećanja, na hrvatskom jeziku prevedeno. Stas, ne velik, ali niti mao, već srijedan, vitak, vilovit, ne bil mi ju dobri udes dao. Nikad ju ne budete našli, tak savršeno. To je... Takva mora moja djeva bit. Ne bude takva bila. Njegovi glavni motivi tih godina u tim pjesmama su zapravo ljubav i smrt. Svjetlo i sjena, nada i očaj, što odražava njegovu osobnu situaciju, činjenicu da će možda zauvijek ostati zbog bolesti koja ga je shrvala tih godina, vrlo ozbiljno, bez vojničke službe. Samo piše, gedi... Gedicht. Ko, aha, čujte, moramo vjerovati, jednostavno moramo vjerovati kad je ovako, sad... Ako je neka je ovako da je neko to prepisao, to je drugo pitanje. U tom je periodu Jelačić osim lirskih pjesama napisao i dramsku pjesmu Tri čina, Rodrigo i Elvira. U predgovoru koji je ujedno Jelačićevo oprošteno pismo kaže kako je uvjeren da zbog bolesti neće još dugo poživjeti, pa za sobom ostavlja svoje pjesme. Osjećaj, da, ne bi rekli da je Jelačić bio tako osjećajan. Ko bi to rekao? Dobro. Je markantan, ali nije moj tip. Na vezi što ima brkove, to se skupa jednostavno. Ali je odlično pjesnik. Nakon što je Jelačić ozdravio, 1825. se vratio svojoj postrojbi, koja je tada bila stacionirana u Beču. Pa je neko vrijeme bio u Beču, onda su ponovo prebačeni u Galiciju, nakon toga je premješten u Vojnu krajinu i tako je zapravo tekla njegova karijera. A tekla je uspješno i brzo, pa je nakon poručnika i podkapetana 1830. promaknut u kapetana na službi Ogulinskoj pukovnik, gdje će biti do 1837. kada je imenovan bojnikom. Nakon toga prelazi u službu namjesnika Dalmacije Vetera von Lilienberga kao pobočnik za vojne poslove. Opisuje ga se kao osobu koja živi pošteno, čestito, skromno i to je istina da on je prakticirao neku vrstu asketizma u svom ne samo vojničkom životu nego i općenito. Uglavnom ocijenili su ga kao vrlo hrabrog, odlučnog čovjeka, obrazovanog, inteligentnog, vještog, sposobnog zapravo za vojne zadatke, koji je vrlo ljubazan sa svojim podređenima. Čak su neki govorili da se prema njima ponaša kao otac, a ne kao njihov nadređeni, odnosno mogli bismo danas reći šef. Ono što pouzdano znamo je da je bio iznimno emotivno vezan uz lik svoje majke i to vidimo iz pisama također bratu Đuri, gdje piše da ga je 1837. godine smrt njegove majke duboko pogodila, odvela ga u neku vrstu apatije, pa rekla bi i društvene i mentalne izoliranosti u to vrijeme dok je službavao na području Dalmacije, a mislim da dosta svjedoči o njegovom odnosu prema majci i jedan pramen njene kose koji je očuvan zapravo u njegovoj osobnoj ostavštini, a čuva se u povijesnom muzeju u Zagrebu.
Nakon 4 godine provedene u Dalmaciji, točnije u Zadru, na uglavnom administrativnim poslovima, Jelačić se vraća u Vojnu Krajinu gdje ostaje do imenovanja banom. Ban Josip Jelačić, koji još tada jasno nije bio ban, došao je 1841. godine kao potpukovnik u prvu bansku regimentu sa sjedištem u Glini. Josip Jelačić u prvoj banskoj pukovniji postao pukovnikom već 1842. godine i to je bio zenit njegove vojničke karijere. Jelačić je u Glini bio 7 godina, to 1848. kada odlazi za hrvatskog bana. Imao je nekoliko sukoba s Turcima, tomu ondašnja Habsburška vlast nije baš uzela za dobro, no bez obzira na to on je štitio svoj narod i činjenica je da je 2 puta intervenirao. Tu se u ovom kraju, odnosno u Glini, ali ne samo u Glini, jednostavno možemo reći zarazio nacionalnom idejom, uostalom takvi su ga ljudi okruživali. Josip Runjanin, svećenik Ivan Marić, Ivan Trnski, Ognjeslav Utješenović, Ostrožinski. Smatram da je to vrijeme vrijeme u kojem je Josip Jelačić postao ono što će kasnije biti ban Jelačić. Znači, ne samo časnik, ne samo pripadnik srednjega plemstva, nego hrvatski preporoditelj. To je bila prekretnica u njegovu životu. Jelačićevi suvremenici govore o tome da je on preporodne ideje širio i, rekli bismo, na jedan zanimljiv način. Naime, budući da je on znao svirati klavir i vjerojatno je dobro pjevao, pa je on pjevajući zapravo u salonima svojih kolega vojnih časnika širio te preporodne ideje. Hura, nek se origne s hrvatski govori, hura, nek se origne. Izgleda da je ta njegova politička aktivnost bila i malo pretjerana jer je 2 puta oštro pomenut od svojih nadređenih iz Beča. Nakon toga Jelačić je malo smanjio izvođenje budnica i svoju političku aktivnost izvlačići se na bolest grla i kašlje. A kje sada uzgod mala jača, ko će bik? A kje sada ustu mala će se prostanit? U 1848. godina je godina kada u dugoj zajedničkoj povijesti Hrvata i Mađara nakon 700 godina ponovo dolazi do oružanog sukoba. 1848. je godina revolucije i buđenja nacionalnih ideja u Europi. Počelo je u Palermu, planulo u Parizu, te se proširilo na Njemačku, Italiju i Habsburšku monarhiju, na Prag, Beč, Budimpeštu. Tako su na našim prostorima Mađari shvatili da su Mađari, a Hrvati da su Hrvati. Jedini problem je bio što Mađari nisu shvatili da i Hrvati imaju pravo na svoju samostalnost. 1848. nakon što je Mađarska dobila svoju samostalnu vladu, u Hrvatskoj su se potpuno opravdano bojali da će nova mađarska vlada, koja je imala legitimitet jer ju je imenovao vladar, dakle da će ta nova vlada pokušati nametnuti Hrvatskoj i mađarski jezik i ukinuti hrvatsku autonomiju. Lajos Kossuth je htio veliku Mađarsku koja uključiva sjeverne ugarske županije, dakle današnju Slovačku. Lajos Kossuth je htio južne županije, to je današnja Slavonija, to je spriječio ban Jelačić i Lajos Kossuth je htio Rijeku i to je karta njegove velike Mađarske. Zbog toga je vodećim hrvatskim političarima, odnosno intelektualcima, bilo važno da na to mjesto dođe osoba koja je kao prvo pristaša hrvatskog preporodnog pokreta i koja je vojnik. Zato što je bilo važno da ima uza sebe i vojsku. I on je 48. godinu dočekao kao čovjek koji je s jedne strane bio prihvatljiv caru za bana i koji je s druge strane bio prihvatljiv krugu preporoditelja isto za bana, jer ga je Ljudevit Gaj,
dakle ključna osoba hrvatskog narodnog preporoda, predložio, znači, za hrvatskog bana, i to je na onim čuvenim narodnim zahtijevanjima stavljeno kao prva točka i aklamacijom prihvaćeno. U 1848. Jelačić je imenovan banu feldmaršal lajtantnom, ajme majko, te zapovjednikom Krajiške i Banske Hrvatske. Odlazi položiti prisegu u Beč, međutim, po povijesnim izvorima mora posuditi novac za put. Koliko je plaća bana Jelačića, jadno? Josip Jelačić je živio isključivo od svojih prihoda, odnosno od svoje plaće. I čak i za put u Beč, kad je trebao otići i položiti prisegu pred vladarom, morao je posuditi novac, jer to je ipak bio malo veći trošak koji si on sam nije mogao financirati. To zapravo govori o tome koliki su to relativno skromni prihodi bili. Koliko je karta za vlak za Beč? Do Beča u jednom smjeru 548 kuna. Ajme, znači jedan ban je morao dati 25 svojih sličica za kartu do Beča. Tako je. Da. Ako se želi vratiti, mora dati još toliko. 1030 kuna je povratna karta do Beča. Nakon polaganja banske prisege u Beču, sada ban Josip Jelačić se triumfalno vraća u Zagreb na svečano ustoličenje 5. lipnja 1848. Inače, banske prisege su u Hrvatskoj bile svečani činovi, ali taj Jelačićevo svečano ustoličenje je bilo posebno na neki način, zbog toga što je u njemu sudjelovao i narod. Sve je bilo puno oduševljenja i entuzijazma zapravo za Jelačića, za narodnu stvar. Nalazimo se na Gornjem gradu, na Katarinom trgu u Zagrebu. Ovdje je počelo ustoličenje Jelačić bana. Međutim, ono što je zanimljivo je cijeli ceremonijal i cijeli protokol koji ima jednu zanimljivost. A to je da bana nije ustoličio katolički biskup, nego pravoslavni patrijarh. Nekad očigledno normalno, danas, rekao bih, čak nemoguće. Po starom hrvatskom pravu, u vrijeme kada Hrvatska nema bana, službu bana automatski preuzima zagrebački biskup. I u tom trenutku je Haulik najvažnija osoba u Hrvatskoj koji se kao takav morao naći na Bečkome dvoru, to jest kod cara, zbog toga što su to bila revolucionarna gibanja u monarhiji, gdje on morao biti prisutan kao najvažniji, ne samo crkveni, nego u ovom slučaju i politički čimbenik tadašnje Hrvatske. U takvim okolnostima drugi najviši crkveni dostojanstvenik u Hrvatskoj bio je patrijarh Rajačić. Naime, Jelačić je bio svjestan da uz prešutnu, ali ne i otvorenu i zapravo u to vrijeme ne i stvarnu podršku Bečkog dvora, mora naći saveznike za borbu protiv Mađara, odnosno da bi mogao izvršiti pritisak na Mađare i da bi zapravo mogao ostvariti ciljeve hrvatske politike. Srbi proglašavaju Vojvodinu Srpsku na području Južne Ugarske, Hrvati naravno dobivaju kao bana Josipa Jelačića, zajednički neprijatelj jesu Mađari. I kao jedna simbolička gesta zajedničkog nastupa prema revolucionarnoj Mađarskoj jest i to ustoličenje bana Jelačića od strane srpskog patrijarha Rajačića. Zanimljivo je i da je nakon svečane prisege održana misa na staroslavenskom jeziku u crkvi Svetog Marka, održao je jesenski biskup Mirko Ožegović, a nakon toga je u pravoslavnoj crkvi srpski patrijarh i Rajačić održao bogoslužje na zapravo pravoslavno bogoslužje. Pa na to se pozitivno reagiralo zbog toga što je se osjećala zajednička ugroza. Dakle, Hrvatska, jednako kao i Srbi u Južnoj Ugarskoj, to je područje današnje Vojvodine, na isti način su ugroženi kao i Hrvati od strane revolucionarne Mađarske i to gledaju kao jedan simbol povezivanja dvaju naroda, još su žive ilirske ideje, dakle ilirskog pokreta, dakle gledaju kao jedan čin povezivanja tih dvaju naroda u borbi protiv zajedničkog neprijatelja koji jednim i drugima negira njihovu nacionalnu opstojnost. Praksa hrvatskog naroda nije bila pravoslavno ustoličenje. Tako da, kako je to zaista izgledalo, mislim da znaju oni koji su bili tu prisutni. Jedan je plemić opisao ulazak bana Jelačića u Zagreb kao kad se Bonaparte vraćao iz zarobljeništva. Da je 97 kočija za njim došlo u Zagreb.
Tako da ni ta ustoličenje u sabornom hramu pravoslavne crkve nije moglo biti neko jednostavno. Sa tim krstom ili križom je blagoslovljen hrvatski Banjo Spjelačić. Da li je tu još uvijek otisak Jelačićevog brka? Ne vjerujem, pošto je restaurirano. Ne vjerujem da je otisak Jelačićevog brka. Ali bio je. Ponajerovatnije mi je, možda mu je kod laka ni pa, ko zna. Jelačić se obvezao na vjernost vladaru i dinastiji, odnosno cjelovitosti Habsburške monarhije, ali se i obvezao da će braniti interese hrvatskog naroda. I mislim da je zapravo već tu istaknuta temeljna Jelačićeva dvojba koja ga je mučila ostatak života, a to je kako pomiriti tu vjernost monarhiji sa borbom za ostvarenje interesa hrvatskog naroda. Jelačić ne gubi vrijeme. 25. travnja 1848. potvrđuje odluku cara i ukida kmetstvo. Tri dana poslije izdaje se hrvatski forint, a ubrzo Jelačić predaje kralju zahtjeve za uređenje Austrije kao federacije ravnopravnih naroda. Sve to dovodi do mađarskih prijetnji ratom, pa u Hrvatskom saboru ban Jelačić dobiva novac za opremanje vojske. U srpnju u Beču dolazi do neuspjelih pregovora s premijerom Ugarske Batanijem, koji odbija hrvatske zahtjeve. Batani na rastanku poručuje Jelačiću: vidimo se na Dravi, a Jelačić mu uzvraća: nema potrebe da se umarate, vidimo se na Dunavu. Nakon što su pregovori propali, obje strane su zapravo bile svjesne toga da se pripremaju za rat. Jelačić 11. rujna 1848. prelazi Dravu. Prvo ide u Međimurje i priključuje Međimurje Hrvatskoj i onda nastavlja prema Pešti. Njegov glavni cilj je osvojiti Peštu i srušiti ovu vladu. Zanimljivo je to da je krenuo pod hrvatskim zastavama, ali nakon što je prešao Dravu 11. rujna, hrvatske postrojbe su hrvatske zastave i to je tada prvi put zapravo da se u hrvatskoj povijesti koriste trobojne zastave, znači crven, bijeli, plavi, kakve se koriste i danas. Jelačić je zapravo zamijenio hrvatske zastave crno-žutim carskim zastavama. Jelačićeva vojska je došla na loš glas u Ugarskoj zato što su Jelačićevi vojnici inače bili slabo obučeni i slabo disciplinirani, znači teško ih je bilo kontrolirati, a i zbog situacije da su u nedostatku opskrbe koju su im Mađari odsjekli, zapravo bili prisiljeni od domaćeg stanovništva uzimati, odnosno otimati ono što im je bilo potrebno. Jelačić u vojsku čini ukupno 60.000 ljudi, no radi se o takozvanim treće pozivcima, najslabije obučenim vojnim obveznicima. Na Jelačićevu žalost, najbolje jedinice već se bore u Italiji i na njih ne može računati. One ratne zločine što su činili ti neki dragovoljci, odnosno neki graničari, on je nastojao kažnjavati. Dakle, odmah, čim je saznao. Recimo, on je uveo tjelesno kažnjavanje, što je prije u revolucionarnom zanosu bilo ukinuto u vojsci. Prva bitka se zapravo dogodila krajem rujna kod Pakosta i Velence. Ta bitka je završila neriješeno. Evo, Mađarski nacionalni muzej, na zidu Lajos Košut i Ban Jelačić. Neka borbe počinju. Ping! Prva runda. Is it possible to these two guys be in same room on 2 meters? Well, they were very, how to say, politically and on the opposite side. So they were quite an enemies. In the popular Hungarian storytelling, Jelačić is a bad guy and Košut is the good guy. In Croatian history, we just have a good guy. Nobody knows about Košut. Just several people knows about this guy, yeah. About Košut. Jelačić was a pro-Habsburg and he led a campaign against the
this Hungarian revolutionary government or Hungarian state, young state, and it was a great victory over Jelacic at Bakos, and we celebrate it every year. Wait. I'm sorry. What great victory! But it happened. It happened. They came. It happened in your history, not in ours. No. Okay. But it's true. It's true. In the autumn of 1848, the military of the army of Jelacic came to in the direction of Buda, okay. And at Pákozd, which is a village near the lake, Velencei Lake. It was defeated by the Hungarian army. I heard the different information that uh-huh, it was that it happened. 1-1. Ta bitka je završila neriješeno. Dakle, nijedna strana nije uspjela ostvariti neke strateške pomake i nakon toga je dogovoreno trodnevno primirje. U toku tog primirja Jelačić je krenuo prema austrijskoj granici, a cilj mu je bio da od tamo dobije pojačanja. After that, there was a call from Vienna. Come on, we have revolutionary problems here. Yeah. Who cares leave the Hungarians and the Hungarians now they will. Well, that's another way of the storytelling. Evo ga, kako je povijest zanimljiva. Dakle, svaki povijesni događaj, a to sam naučio tek sad radeći ovu emisiju, ima barem dva različita mišljenja, ako ne više. Mađarska propaganda počinje tvrditi da je Jelačić bezglavo pobjegao s ratišta. Ne, Ban Jelačić nije pobjegao oko Pákozda, Ban Jelačić je jednostavno morao... Znači, rezultat je bio jasan, on je bio neriješen. Jelačić je bio podkapacitiran sa vojskom, i s tako podkapacitirano vojskom sa trećim pozivcima, on je imao neriješen rezultat, ali je morao, bio je potreban na drugom mjestu, bio je potreban kod Švekata. Stvara se jedna slika Jelačića kao kukavice, koji bježi. I pjesnik Mađarske revolucije, Šandor Petőfi, je napisao pjesmu s tim naslovom, s tim prvim stihom, da kukavica Jelačić trči prema Beču. I zato kasnije u mađarskoj historiografiji, pa i u udžbenicima, jer tu pjesmu su generacije mađarskih školaraca trebale naučiti, Jelačić kao neprijatelj ili kao negativac ima i jednu komičnu crtu. Jedna od najznačajnijih bitki koju je Ban Jelačić vodio je bitka kod Švekata. Zašto je ona najznačajnija? Zato što je u Beču bila revolucija, austrijski Njemci, austrijski liberalni pokret, liberalno građanstvo, je podiglo revoluciju. Mađarsko političko vodstvo je osjetilo i htjelo je se spojiti sa ući u Beč. I u tom trenutku Jelačić se zabija kao klin između i ne dozvoljava Mađarima ući u Beč. Da su Mađari ušli u Beč, gotova je bila monarhija. Jelačić je veliko... A s time i Hrvatska autonomija. Beč je spašen, no borbe su se nastavile pa su Habsburgovci iduće godine u pomoć pozvali Rusiju i tek uz njihovu pomoć u kolovozu 1849. potpuno porazili mađarske snage i revoluciju. Usprkos netrpeljivosti dijela Mađarske prema Banu Jelačiću, on 1849. godine biva proglašen počasnim građaninom Pešte. Moji magyar és horvát történetírásban ma már ezekről a kérdésekről nincsenek viták. Egész pontosan meghatározták Jelacsicsnak a katonai jelentőségét. Hogy ő melyik csatákban hogyan szerepelt, melyikben eredményesnek bizonyult, és hol követett el katonai hibákat. Tehát nem már mint egy démonizált ellenségképet kezelik, hanem egy katonai szakembert. És elismerik, hogy természetesen tudta csapatait vezetni a katonái lelkesedtek iránta, csak egy más politikai táborba tartozott. Szeretlek. Köszönöm. Szeretlek. Jó. Dobro. Pogodite, gdje je još Ban Jelačić heroj, a ne zločinac? Evo i ovdje u Bratislavi Ban Jelačić, vjerovali ne, ima svoju ulicu. Evo je, tadan! Jelačićova sa 2 č. Kako to da u Bratislavi postoji ulica Jelačića? No, ulica Jelačića je tu tradičnije, što je
medzivojnovi Československej republiky, vzhľadom k tomu, že naši národovci slovenskí mali úzke vzťahy Bánovi Jelačičovi práve počas revolúcie 1848-1848. Dobro, ale on sa boril proti revolúcii. Dakle, u Hrvatskoj on slavljen kao velikan, dok je u Mađarskoj sve samo ne velikan. I onda di je tu u Slovačku? Podobne aj slovenskí národovci, aj keď boli liberálneho zmýšľania, nakoniec zostali v tom tábore cisárskom, podobne ako Jelačič, vzhľadom k tomu, že Maďari svojou národnostnou politikou vlastne si vytvorili nepriateľov aj z tých, ktorí by ich ináč boli podporovali. Do you know who's this guy? Rakoci? Österreichisch King? Or? Yeah, almost King. Some sort of general from France or something. From France? Yeah, by the colors, I guess. Who is Jelačič? Jelačič to bol spisovateľ. Spisovateľ? Spisovateľ, áno. Chorvátsky lebo srbský. Hrvatsky. Chorvátsky. Ban. Ban, da. Junak, velikan. Junak. Evo ga. No. To je Jelačič. Jelačič, áno. Je Jelačič, áno. Kuskatý, áno, je. Jeste ga prepoznali sad? Poznali. Učila. Ja učiteľka. Vi ste učiteljka? Učiteljka. I to ste učili u slovačkoj školi? Učila slovenske školi Jelačić. Za njega? I šta ste učili u školi o njemu? Šta su rekli? To už ne vijem teraz. Ne sjećate se? Vi ste bili taj dan, markirali ste? Da. Išli ste surama malo? Ano. Na pivicu? Ja, ano. Da. Slovaci i Hrvati zapravo imaju zajedničku poveznicu u tom odnosu prema Ugarskoj. No, ajmo reći da ste vi bili solidarni s nama, a mi s vama. Tako, ano. A bola takisto aj Chorváti sa obávali maďarskej supremácie, takisto Slováci vlastne nechceli byť potlačovaní Maďarmi a preto nakoniec sa dostali do tábora cisárskeho, teda reakčného, spolu s Jelačičom. Statue of Franz Joseph. He has dedicated the museum to his multinational, supranational army. And what is quite important, he has taken four commanders. Wir haben auf der einen Seite Windischgrätz, Wien erobert, wir haben Jelačić, den Banus von Kroatien, und wir haben Radetzky, der in Oberitalien die Rebellion niedergeschlagen hat. Und das Interessante, wir sehen auch hier Jelačić mit einer ganz besonderen Auszeichnung, das ist der Militär-Maria-Theresien-Orden, die höchste militärische Auszeichnung, die die Monarchie damals zu vergeben hat, gehabt hat. But his face is very sad. Was? Tužan, jedan man, pogledam u facu. Ich denke, man sieht hier sehr, sehr gut, dass er eigentlich durch die Strapazen des Krieges von 1848-49 einfach wirklich geschafft ist. Und er ist einfach müde und vielleicht auch ein bisschen enttäuscht, dass die Autonomie für Kroatien, die er sich so sehr gewünscht hat, eben 1849 nicht Realität geworden ist. Ah, das hat er tun, ne? Ban je slavljen kao heroj u Beču, ali u Hrvatskoj neočekivano dolazi do suprotne situacije. Iako su Ban i cijeli hrvatski narod 1848. sanjali veću autonomiju, Beč je poučen revolucijama odlučio ukinuti ono malo prava i autonomija koje su narodi unutar monarhije imali. A zadatak da u Hrvatsku uvede takozvani oktroirani ustav nametnut od cara dobio je upravo Ban Jelačić. Tako da nakon 49. godine sve više raste jedan otpor prema tom čovjeku kojeg se poistovjećuje sa bečkom politikom. Naravno da njemu nije bilo ugodno u takvoj situaciji, rekla bi da se našao potpuno izoliranim na toj svojoj banskoj funkciji i morao odustati od svih onih snova koji su bili i njegovi vlastiti snovi 1848. godine i javno su ga kritizirali, prezirali, na neki način mrzili.
Naravno da nije bilo lako živjeti s takvim javnim okruženjem, javnim odijom, jel? A svi drugi akteri su naprosto nestali s političke scene. Pita gospodina, da li mu je bar malo žao Jelačić? Tun se nam leid von Jelačić, zumindest ein wenig. In einer multinationalen, supranationalen Armee war der Nationalismus damals für die Offiziere nicht erlaubt. Aha. Das heißt, Jelačić ist, und das nötigt mir den größten Respekt ab, ist trotzdem loyal geblieben, obwohl er auch Nationalist hätte werden können. Ich glaube, dass er aus der Perspektive Wiens richtig entschieden hat. Die Tragik ist nur, dass er die weitere Entwicklung letztlich, die er 1868 zum Ausgleich geführt hat, nicht mehr erlebt hat. Das ist eigentlich die ganz große Tragik, weil dann für hat er eigentlich gekämpft. Und er wäre sehr glücklich gewesen, hätte er 1868 noch erlebt. Ban Jelačić i dalje se trudio na ostvarenju svojih prohrvatskih ciljeva. Vaša banosti, čitao sam lijepe stvari o vama između 1849. i 59. Intenzivirao je gradnju Hrvatskog narodnog kazališta. Jedan ste od pionira emancipacije židova u Hrvatskoj. Zaslužan je da je Zagrebačka biskupija postala nadbiskupija. Zato ima ovdje spomenik u katedrali. I zalagali ste se za izdavanje udžbenika na hrvatskom jeziku. O, pa kad ste se trudili. Negdje sam pročitao da je Ban Jelačić bio ljubimac žena. Pa je, da, sad ne znam detalje, ma ima on tih prije nekakvih, vjerojatno. Kako ljubimac žena? Dakle, da. Bio je sitne građe, pročelav, boleživ. Nosio je periku, tako da. Dok nije postao Ban, on je nosio periku, jer je rano ostao bez kose zbog bolesti. I onda je nosio periku, sve dok nije postao Ban. Onda su mu rekli da ipak, pošto sad Ban, da je malo neozbiljno da se nosi periku. Smatralo se nekako neprikladnim da Ban bude neoženjen, zato se oženio u to vrijeme sa Sofijom Štokau. Ona je bila moravskoga podrijetla i bila je mnogo, mnogo mlađa od njega. U jednoj teoriji upoznali su se u Hofburgu na pokladnom plesu 1850. On se vjerojatno zainteresirao za nju, iako postoji druga teorija da se više ona je bila zainteresirana za njega, pa da je otac onda nju ohrabrivao da se možda tako da dođe do nekakvog braka. Uglavnom počela su govorkanja da se Jelačić zanima za mladu groficu i to je došlo do Franje Josipa, koji je tad imao 20 godina. I njemu je očito bilo malo smiješno da jedan Jelačić koji ima 50 godina blizu da se zanima za jednu groficu koja ima 16 godina. I sad, je li Franjo Josip bio krivo informiran ili je htio malo napakostiti, možda ljumor, napakostiti Jelačić, uglavnom na jednoj vojnoj paradi, a on pred svima je došao Jelačić i rekao, pa čestitam. Pitao, pa na čemu? Kažem, pa čujem da ste zaručili sa mladom groficom Sofijom Štokau. E sad, Jelačić nije mogao reći caru, ne, vi ste zabunili, pa ne, to nije točno, ne. Onda je on rekao, pa da, jesam, i onda je valjda potvrdio i onda je morao zaprositi. Bez obzira na to što se nama u današnje vrijeme takva veza čini vrlo neobičnom, takve veze u 19. stoljeću nisu bile neobične. Primjerice, razlika u godinama između Jelačićevih roditelja je bila gotovo tolika. Jedan od razloga zašto su se Habsburški časnici kasno ženili je i uvjet polaganja takozvane ženidbene kaucije, koja je u slučaju smrti tog časnika funkcionirala kao zaklada za izdržavanje njegove žene i djece. A navodno su vojnicima trebala desetljeća da skupe taj iznos. Nakon nekoliko godina braka rodila im se kći Ana i to je zapravo bilo jedino dijete koje je rođeno u tom braku. I već 9 mjeseci nakon njezinog rođenja zapravo Jelačić i Sofija su doživjeli strašnu tragediju. Naime, dok su oni putovali Europom tražeći lijek njegovoj bolesti, na imanju u Moravskoj kod Sofijinih roditelja od kolere je umrla njihova kći Jedinica. Naravno da je to strašno utjecalo na njih i zapravo to je tragedija od koje se Josip Jelačić nikada više nije uspio oporaviti i mislim da je ta tragedija uz tu njegovu unutarnju frustraciju zapravo i nezadovoljstvo, jer je bio svjestan da nije uspio ostvariti ono što je on očekivao da će ostvariti 1848. i 49. ali i ono što su zapravo od njega očekivali, mislim da je zapravo sve to krajnje negativno se odrazilo na njegovo zdravlje i zapravo uvelike pridonijelo tome da je on umro u dobi od 59 godina.
Navodno su Jelačićeve zadnje riječi bile te da će povijest pisati o njemu, ali se neće znati što se dešavalo u njegovom srcu. No, to treba gledati u kontekstu vremena. On ništa nije mogao učiniti u takvim odnosima snaga u kojem je Habsburški dvor nakon poraza Mađarske revolucije odlučio zapravo slomiti i nekadašnje autonomije svih drugih pokrajina koje su bile u okviru Habsburškog carstva. Uzrok smrti nije točno naveden, što je otvorilo vrata raznim špekulacijama, pa čak i onoj bizarnoj da je Jelačić bolovao i umro od sifilisa. Česte bolesti u časničkim krugovima tog vremena. Medicinske dokumentacije iz toga doba, iz kojeg bi mi mogli procijeniti, mi jednostavno nemamo. Jednako tako u to doba se nisu vršile obdukcije pokojnika da bi mogli utvrditi uzrok njegove smrti. Ono što je u biti egzaktno i za što bi se mogli uhvatiti, to je dakle nalaz, pregled njegovih kosti u koji je načinjen 1991. godine od strane Zavoda za sudsku medicinu i kriminalistiku Medicinskog fakulteta. Analizom je utvrđeno da na kostima ne postoje nikakve povrede, ali jednako tako da nema nikakvih znakova koštanih oboljenja. Dakle, taj nalaz nam u biti posve negira spekulacije da je Ban dugo godina bolovao od sifilisa i da je od te bolesti i umro, budući da sifilis ostavlja na dugim kostima, na kostima lubanje, vidljive tragove. Točno tako. Odmah mi je lakše. Da Jelačić nije imenovan banom u proljeće 1848. odnosno da je na to mjesto, da je na mjesto hrvatskog bana došao neki eksponent politike mađarske vlade, odnosno neki kandidat mađarske vlade, mislim da bi to imalo dalekosežne posljedice za budućnost Hrvatske. Naime, vrlo vjerojatno da bi mađarska vlada uspjela ukinuti hrvatsku autonomiju i s vremenom nametnuti mađarski jezik u Hrvatskoj, a to bi posljedično dovelo i do asimilacije. S druge strane, Ban Jelačić je okupio kako hrvatski puk, tako i hrvatsko plemstvo. Objedinio je cijeli hrvatski narod. Ono je u tom trenutku bilo složeno, kao jedan nacionalni korpus. Zbog toga je Ban Jelačić jako važan. Na tim temeljima generacije i generacije hrvatskih političara će graditi put prema hrvatskoj samostalnosti. Ban Jelačić je zbog svoje simboličke uloge u hrvatskoj povijesti zaslužio kip na glavnom trgu. Ipak je on pomogao da se ostvare ciljevi Ilirskog pokreta. We have an urban legend that the statue of Ban Jelačić pointed to Budapest. And after a while it was turned pointing to Belgrade. Yeah. Is it true? No. Spomenik Banu Jelačiću postavljen je u Zagrebu 1866. a autor je austrijski kipar Anton Dominik Fernkorn. Fernkorn zapravo nikada u gradu Zagrebu bio nije. A kad su mu pisali gdje je grad, onda je on rekao da jednostavno grada ovoga cijeloga bilo nije. Grad je bio prema sjeveru i onda su okrenuli prema sjeveru, što se kasnije narod pretvorio u borbu protiv Mađara. Dakle, Ban je imao okrenut mač prema sjeveru, ne zato kaj je na sjeveru Mađarska, nego zato kaj je da licem bude okrenut prema gradu, a ne da prostite leđima i konjskom, da prostite, stražicom. Zato je Ban Jelačić okrenut i mačem i svojom skulpturom prema jugu, jer je na jugu većina... Na jugu je većina stanovništva grada Zagreba. Teško je 50 godina nečijeg života strpati u 55 minuta emisije. Puno je zanimljivih detalja. Naprimjer, vjerojatno niste znali ni vi, ni naši gledatelji, da je konj na kojem sjedi Ban Jelačić zapravo dar bosanskog paše. Danas mi na Jelačić placu imamo spomenik otomanskom konju. Ne možete vjerovati. Hvala vam što ste bili sa nama i kad god prođete kraj bana, sjetite se zapjevati Ustani Pepi Jelačiću. Ustani Pepi, Hrvatska te zove. Ustani Pepi Jelačiću. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.